Rijeka je nama bila uvijek strašno neugodan partner ili protivnik, a pogotovo u Rijeci. Ja se sjećam moje prve utakmice, to je 64. kad sam kao junior ili 19-godišnjak došao. I tada smo na Rijeci pobjedili 1-0, ali mislim da su dva desetljeća prošla, a da Dinamo nije bio pobjedio Rijeku. I u tom susretu baš 1-0. Dvije stvari se sjećam. Jedno mi je ovdje jedna velika traka kože ostala, jer je moj bivši suigrač Šibenika Šangulin tada igrao u Rijeci, ja kako sam prolazio, a on je imao nekakav prste na ruci, uhvatio me ovdje za vrat i izgledalo je na kraju kao da su me vješali. A te utakmice im se sjećam zato što sam ja u jednom proboju po desnom krilu centrirao i Zambi je dao gol i dobili smo utakmicu nakon toliko godina prvi put u Rijeci. I druge dvije utakmice, to su u sezoni upravo ove 66-67. Ta druga utakmica, ovdje mislim da smo dobili 5-0 ili 5-1, vrlo lako Rijeku, uvjerljivo razigrano ovdje. I revanš u Rijeci, to je predzadnje kolo prvenstva. Mi smo prvi na tablici i odlučivalo se zapravo prvaku bivše države. No, prije toga slijedio je susret s Eintrachtom, pad Lamze i mi smo izašli na tu utakmicu svješću, da li je netko namjerno ili nenamjerno, ali netko je proturio kako je Lamza umro. I mi smo izašli, ono, stvarno, ne znam, kako igrati utakmicu, pomišljajući na dojučerašnjeg suigrača da više nije živ, da je mrtav. I to igrač koji je strašno mnogo značio našoj momčadi. I mi smo uspjeli tu utakmicu izgubiti 3-2. I ona je definitivno odlučila da smo neriješeno igrali, mi bi na kraju po rezultatima koji su slijedili, a slijedili su Sarajevo u Zagrebu koji je postao prvakom 0-0. To je nevjerojatno kako su oni izvukli živu glavu. I nakon toga Zvijezda u Beogradu, tu smo utakmicu dobili. Sarajevo je gubilo u zadnjem kolu 2-1 u poluvremenu od Čelika, međutim 5-2 je na kraju završilo za Čelik i Sarajevo postao prvak. Ali detalj s te utakmice, to je zadnja sa Rijekom, to je zadnja minuta toga susreta. Mi smo izvodili korner, ne znam ko, ali znam da smo akciju pratili negdje oko peterca, Gucmirtel i ja. I centrirana lopta, Jantoljak je bio vratar Rijeke, on je izašao, promašio je loptu i do nje je došla Gucmirtlu na 5 metara i sve je prazno, potpuno prazan gol, jedino na prvoj stativi, Vranković, mislim da je njihov stoper tada bio, samo na prvoj stativi nigdje nikoga i Gucmirtl je uspio udariti loptu tako da je pogodio Vrankovića i tako je završila utakmica. To bi bilo 3-3 i mi bi nevjerojatno bili prvaci te godine, a nažalost ispalo je tako kako je. Lako se predbaciti na sljedeći derbi, ja? Derbi odluke. Kao što je i nama u ono vrijeme ta utakmica bila zapravo ne biti ili ne biti, ali uvelike odlučila da li ćemo biti ili nećemo biti prvaci. Situacija je strašno zanimljiva. 4 boda jesu, a i ne moraju biti velika prednost, obzirom da je još ostalo nekoliko, koliko? 6-7 kola, koliko je ostalo do kraja. Ali ova utakmica u svakom slučaju nosi posebnu težinu. U slučaju da Rijeka pobjedi, onda je gotovo, reklo bi se, nemoguće stići tu prednost. Rijeci je čak i neriješen rezultat zadovoljavajući, ali s obzirom na ovo što pratim da kako našu ligu, Rijeka gura dobro, ali nije izuzetno uvjerljiva. Dinamo igra sve bolje i bolje, mada rezultati ne pokazuju neku uvjerljivost, ali očito da se naša momčad našla i ja vjerujem da bi ona mogla, ako bude
mirna, ako bude odlučna, pobijediti Rijeku na Kantridi. Ne na Kantridi, već na Rujevici.